Sagradili ste kuću i sada ju prodajete. Imate vlasnički list i negdje ste čuli da nekretnina mora biti i legalna. Razmišljate si, pa naravno da je legalna, imamo građevinsku dozvolu. Međutim, da li ste i gradili po građevinskoj dozvoli? I da li je to uopće važno? O tome ćemo govoriti u današnjem videu. Ja sam Jasminka Fišer-Gavranović iz agencije Alfa nekretnine iz Vodica, ovlašteni agent za nekretnine i home staging ekspert. Dobrodošli na naš YouTube kanal. U današnjem videu ćemo govoriti o razlici između vlasništva nekretnine i njenog legaliteta. Ako vas zanimaju ovakve teme, predlažem da se pretplatite na naš YouTube kanal jer ćete čuti puno zanimljivih stvari vezanih uz nekretnine, a to možete učiniti i na način da kliknete ovaj ovdje gumb, to je naš logo i to znači da ćete u budućnosti prvi dobivati naša videa. Kad prodajete nekretninu, na prvom mjestu je vlasništvo nekretnine, a na drugom njen legalitet. Međutim, nemojte brkati te dvije stvari. Kad govorimo o vlasništvu, govorimo o osobi ili firmi koja je vlasnik, a to možemo dokazati ZK izvatkom, odnosno vlasničkim listom. O tome smo već govorili u prijašnjim videima. Međutim, kad govorimo o legalitetu nekretnine, mislimo na građevinu, na kuću ili neki objekt u prostoru i tada se u stvari misli na to da li je ta nekretnina sagrađena po projektu za kojeg je izdana građevinska dozvola. Evo jednog najčešćeg primjera iz kojeg možemo razumjeti legalitet građevine. Prodajete kuću i imate građevinsku dozvolu za izgradnju prizemlja i kata. Međutim, vi u stvarnosti imate kuću sa prizemljem i još 3 kata. Što se sad događa? Prizemlje i prvi kat su vam legalni, dok drugi i treći kat, nažalost, nisu legalni jer nisu imali dozvolu za takvu izgradnju. To znači da se cijeli taj objekt na toj katastarskoj čestici smatra nelegalnim jer je promijenio izgled. Ako ste za građenje svoje kuće dobili građevinsku dozvolu, ona treba biti izgrađena po projektu za kojeg je izdana. Ako ste slučajno možda malo proširili u širinu ili u dužinu, dodali neku sobu, neki balkon ili ne daj Bože nadogradili u visinu, vaš objekt se nikako ne može smatrati legalnim. U praksi, nažalost, ima puno različitih situacija u kojima možemo dokazati da je nekretnina nelegalno sagrađena. Postojali su razni zakoni za razne periode kada je trebalo posjedovati određeni dokument koji je dokazivao legalitet građevine. O tim dokumentima ćemo u nekom drugom videu. U svakom slučaju, treba postojati dokument koji dokazuje da je nekretnina legalna i da je građena po projektu i po zakonu. Poanta je da je legalna nekretnina samo ona nekretnina koja je građena po projektu koji je sastavni dio građevinske dozvole. Dokument koji to dokazuje je akt o uporabi, odnosno uporabna dozvola. U prijašnjim vremenima dokaz legaliteta, odnosno akt za uporabu, se nekako drugačije zvao. Međutim, sada je najvažnije da se zna da nakon izdavanja bilo kojeg dokumenta o legalitetu nije dozvoljeno graditi, nadograđivati, dograđivati bilo što na toj nekretnini. Jer svaki taj nadograđeni dio nekretnine nije legalan i cijela vaša nekretnina se smatra nelegalnom. Ako ste ipak bili svjesni da ste neki dio na svojoj nekretnini bespravno sagradili, imali ste mogućnost kroz Zakon o postupanju s nezakonito izgrađenim zgradama pristupiti postupku legalizacije. Ako ste prošli kroz taj cijeli postupak,
dobili ste na kraju dokument koji dokazuje legalitet. Taj dokument se zove rješenje o izvedenom stanju. Taj dokument vam se izjednačava sa uporabnom dozvolom. I to znači da je vaša nekretnina u sadašnjem stanju potpuno legalna. Ovo je vrlo opsežna tema u kojoj ima puno različitih situacija, pa ćemo nastaviti i dalje snimati. Pratite nas. Ako vas zanima da li je vaša nekretnina legalna, slobodno navratite do našeg ureda pa ćemo analizirati dokumente od vaše nekretnine ili možete pogledati u blog kojeg pišem na našim web stranicama alfanekretnine.hr i možda i tu pronađete odgovor. Pozdrav svima i hvala na gledanju!